sljedeće procjenjuje na nekih 110 milijuna eura koje ćemo baciti u vjetar. Znači, to je 110 milijuna eura, o tome niko ne govori. Zašto? Pa dobro je pitanje zašto, to isto puno ovisi o interesu medija. Međutim, mi još ni ne znamo kako će izgledati taj konačni iznos. Dakle, naručeno je jako puno cjepiva i za ovu godinu koje će biti na kraju višak. Prema tome, postavlja se pitanje koliko skupih lijekova koji HZZO ne odobrava smo mogli nabaviti za ove novce. Koliko smo razne terapije skupe mogli pokriti da novac nije bačen na ovaj način. Često Hrvatska pokaže veliko srce i solidarnost kad dijete primjerice treba liječenje u Americi pa se onda skupi brzo novac i to je pohvalno. Ali kako ovi odgovorni ljudi upravljaju sa našim novcima? To je pitanje i cijelo vrijeme upozoravam na to i nemam odgovore. Što se tiče ovog stanja i vaše pitanje u Europi, da samo kažem, mene smeta nedostatak ekonomske ambicije kod Plenkovića. On nikad neće reći kad će Hrvatska primjerice prestići jednu Sloveniju koja je daleko ispred nas. Dakle, ponavljanjem ovako brojke koje su dosta anemične, neće riješiti naše probleme. Dakle, još jednom poručujem too little too late.